Poštovane gledatelje, dobar vam dan. Iz VTV Dnevnika izdvajamo. U Radovanu položen kamen temeljac na gradilištu novog dječjeg vrtića. Brojne aktualnosti na dnevnom redu 23. sjednice Čakovečkog gradskog vijeća. U Varaždinu započele 67. glazbene svečanosti Hrvatske mladeži. Grad Ivanec nastavlja s ulaganjima u dobrobit najmlađih sugrađana. Tako je položen kamen temeljac nove zgrade dječjeg vrtića Radovan. Kada bude gotov, vrtić će pohađati 64 mališana. Nova zgrada dječjeg vrtića u Radovanu gradi se na površini od 4000 kvadrata, a kada objekt bude dovršen, pohađat će ga 64 mališana. Iako su radovi već u tijeku, sada je i službeno postavljen kamen temeljac. Ovo je projekat kojeg smo svi jako dugo iščekivali i evo, danas je službeno početak radova. Mislim da je ovo jedan vrlo važan dan kako za nas sve ovdje prisutne, tako za posebno za naše mališane, njihove tete, roditelje. Evo, jedan stvarno lijepi dan ovdje u Ivancu, to jest u Radovanu. Meni je izuzetno čast, ja moram to istaknuti, da sam na čelu evo baš ovoga gradskog vijeća i posebno moram istaknuti dobru suradnju sa gradonačelnikom Batinićem i koje će ostati gradsko vijeće kao upamćeno zbog tih bitnih projekata za naše prije svega mališane i mislim da će ostati ovo razdoblje jako dobro upamćeno, pogotovo na ovom našem području u Ivancu. Novi vrtić upisivat će djecu u 4 odgojno-obrazovne skupine, a glavnina građevinskih radova trebala bi biti gotova do kraja ove godine. Odrađeno je zapravo čitava struktura ogradnih zidova, s obzirom i na visinske razlike bilo je tu dosta zasipavanja terena i odrađen je veći dio temelja. Ono što nam sada slijedi, nakon čega će se dinamika radova ubrzati i biti vidljivi sve veći pomaci, je izgradnja nosivih zidova, krovne konstrukcije i računamo zapravo krajem godine da će glavnina onih grubih građevinskih radova već biti odrađena. Zgrada je površine 970 kvadrata. Tu još naravno dolazi parkiralište koje će biti odvojeno od samog objekta i vrtićke parcele. Raspolažemo sa 4 odgojno-obrazovne skupine, ukupno 64 mališana, dakle dvije skupine za jasličku djecu i dvije skupine, mješovite skupine za stariju djecu. To će daleko povećati kapacitet ne samo za prijem djece iz ovog radovanskog kraja, mi tu još imamo i dogradnju vrtića u Ivancu. Također za 4 jasličke skupine, generalno mislim da smo sve bliže i bliže tome da za svu svoju djecu sjeverničkog područja osiguramo dovoljne kapacitete u vrtićima. Ukupna vrijednost projekta je 4 milijuna eura. Gradnja pa praktički novog vrtića u Radovanu i u kontekstu dogradnje u centralnom vrtiću u Ivancu, ukupna investicija je negdje bliže 4 milijuna eura. 64% sredstava izdvaja grad Ivanec, 36% sredstava, to je onaj maksimum koji smo mogli dobiti iz europskih fondova. Također, hvale vrijedno, ono što mogu kazati i što je bila naša intencija i što je bila i prije i naravno je i u buduće, nastojati osigurati smještaj za svu našu djecu s administrativnog područja grada Ivanca, da imaju vrtički smještaj. Činjenica je da sa ovim projektom još će ostati možda nekih 50-60 djece koji neće imati mogućnost biti smješteni u ili Radovan ili Ivanec, međutim, oni inače gravitiraju, jedan dio roditelja gravitira prema Varaždinu i prema susjednim vrtićima, tako da dok ne uspijemo i u Ivancu izgraditi dodatno još jedan potpuno novi vrtić što je u planu, ili u investiciji grada ili privatno što imamo najavu, koristit će se susjedne sredine. Projekt izgradnje vrtića u Radovanu bitan je jer kapaciteti vrtića na Ivanečkom području nisu bili dostatni. Nakon otkupa parcele na koje se sada gradi vrtić, grad Ivanec samostalno je krenuo u projekt, a od velikog značaja bila je i prijava na natječaj koji je raspisala Vlada Republike Hrvatske. Izgradnja dječjih vrtića i općenito ulaganje u odgoj i obrazovanje je uvijek isplativo jer je to ulaganje u budućnost.
Rani predškolski odgoj i obrazovanje je zapravo u smislu infrastrukture u potpunosti decentraliziran, dakle jedinice lokalne, regionalne samouprave, odnosno osnivači, gradovi i općine su ti koji ulažu infrastrukturu. Međutim, Vlada Republike Hrvatske u ovom mandatu, dakle pod vodstvom premijera Andreja Plenkovića, po prvi puta se odvažila i pokrenula mjere kako bi pomogli jedinicama lokalne samouprave i dodatno ulagali u predškolski odgoj i obrazovanje. U tom smislu jedna od mjera je i upravo mjera nacionalnog plana oporavka i otpornosti, dakle ovog instrumenta iz kojeg se financira 342 projekta, dakle izgradnja, dogradnja i opremanje dječjih vrtića, a grad Ivanec je uspio na taj natječaj i na ta dva poziva koji su bili dobiti čak dva projekta. Jedan od njih je i izgradnja ovog prekrasnog vrtića u Radovi. Zbog lošeg vremena predviđen kulturno-umjetnički program izveden je nakon polaganja kamena temeljca u obližnjem vatrogasnom domu. Čakovečke gradske vijećnice okupili su se na 23. sjednici gradskog vijeća. Na dnevnom redu druge ovogodišnje sjednice bilo je 11 točaka. Između ostalog usvojena je i odluka o dodjeli javnih gradskih priznanja. Prva i najbitnija točka dnevnog reda o kojoj se raspravilo na 23. sjednici gradskog vijeća je izvršenje proračuna grada Čakovca za 2023. godinu. Grad je tako po prvi puta od 2008. godinu završio s pozitivnim rezultatom. Znate i sami da smo 2021. godine donijeli odluku o sukcesivnom vraćanju minusa koji je bio na računu i da smo u 2023. i 2024. godini trebali vratiti 809.000 eura. S obzirom da smo 2023. godinu završili pozitivnim rezultatom od 2.137.000 eura, mi smo uspjeli vratiti kompletan minus, tako da u 2024. godini više nemamo prenosa tog minusa, nego ćemo višak poslovanja i pozitivan rezultat prenijeti u izmjene i dopune prvog proračuna za 2024. godinu, naravno za investicije koje su još pred nama. Ustanove koje se oslanjaju na proračun grada Čakovca također su svoje godišnje poslovanje završile pozitivnim rezultatom. One prenose pozitivni rezultat od 408.000 eura. Tako da je i poslovanje grada i poslovanje svih ustanova oslonjenih na proračun pozitivno i onda je ukupni proračun u kompletnom plusu od 1.700.000. Raspravljalo se i o investicijama koje su u tijeku. Investicije idu svojim tijekom, da se dograđuju vrtići, da se obnavlja prometna infrastruktura, izgrađuju se i nova prometna rješenja. Prijavili smo kompletno dogradnju druge osnovne škole, dvoranu u Kuršancu, ali evo i novu školu na suglasnost u ministarstvo. Vjerujem da će suglasnosti biti ishođene kroz koji tjedan, s obzirom da je nacionalni program oporavka i otpornosti otvoren do 30.7. kako bi mogli prijaviti naše škole na jednosmjensku nastavu. Paralelno s ulaganjem u škole i vrtiće ulagat će se i u školske objekte. Tako da smo obnovili i pojedina naša igrališta, sportske terene, izradili projektnu dokumentaciju za novu judo dvoranu i streljanu. Dobili smo sredstva za obnovu sportskog parka Sloga koji će također uskoro krenuti u obnovu. Krenulo se i u postavu javne rasvjete. Mislim da su svi Čakovčanci mogli vidjeti da se napokon postavlja rasvjeta na potezu od Globetke prema Zrinsko-Frankopanskoj ulici koja je evo dugi niz godina bila u mraku, ali paralelno s tim odrađene su i druge postave javne rasvjete u ulici Ivana Gorana Kovačića kao i po pojedinim mjesnim odborima. Na sjednici je usvojena i odluka o dobitnicima javnih gradskih priznanja koja će biti dodijeljena na svečanosti povodom Dana grada 29. svibnja. Za Zlatnik grb grada Čakovca predložen Inervir klub Čakovec, Demoni i gospodin Dragutin Miholček. Nagradu grada za životno tijelo predloženi su Ivan Pranjić i gospodin Đuro Bel. Godišnja nagrada za sport predlaže se dodijeliti Udruzi sport za sve Mačkovec. Udruga dobitnika iz područja, za područje udruga je KUD Mihovljan, a za kulturu i umjetnost Muzej Međimurja Čakovec.
Čakovec. Znate i sami da imamo novu nagradu za naše mlade, to je nagrada Adam Zrinski koja bi se ovaj put trebala dodijeliti školskom volonterskom klubu gimnazije Josip Slavenski iz Čakovca. Donesena je i odluka o nagradi za mlade pod nazivom Adam Zrinski koja bi se trebala dodijeliti školskom volonterskom klubu gimnazije Josip Slavenski iz Čakovca. Na sjednici je također usvojen prijedlog o uređenju naselja Mačkovec, usvojena je odluka o imenovanju ulice u naselju Savska Ves i prihvaćen je prijedlog o usvajanju izvješća o radu Savjeta mladih grada Čakovca za 2023. godinu. Izaslanstva Varaždinske županije i grada Varaždina na gradskom su groblju polaganjem vijenaca i paljenjem lampiona odala počast povodom Dana pobjede nad fašizmom, Dana Europe i Dana oslobođenja grada Varaždina te obljetnice osnivanja 104. brigade Hrvatske vojske. Prije 79 godina, 8. svibnja 1945. oslobođen je grad Varaždin i njegova okolica, a pijetet tada stradalima i poginulim antifašistima odan je i ove godine kod spomen kosturnice na Varaždinskom groblju. Ono što ne znaju Varaždinci sami da je za grad Varaždin jedna velika bitka vođena i da je čak 1000 neprijateljskih vojnika izbačeno iz stroja. Među njima bilo je i ranjenih, bilo je naravno mrtvih, neki su nestali, sakrili su se. 1000 vojnika je strašno veliki broj, naravno bilo je žrtava i na partizanskoj strani. Ono što je zanimljivo da je jedan ultimatum dat toj neprijateljskoj posadi, oni su odbili dakle predati grad u miru i nakon toga su slijedile ulične borbe što su srećom evo brzo završile i naš Varaždin je ostao sačuvan koliko je. Važan je ovo datum za varaždinsko područje kao i 9. svibnja kada je oslobođena cijela Europa, te se Dan pobjede nad fašizmom slavi i kao Dan Europe. Smo već tradicionalno odali počast pripadnicima antifašističkog pokreta koji su 1945. oslobodili grad Varaždin od fašističkog okupatora i trajno mu osigurali mir i slobodu. Ovo je zadnji put da je u ovakvom stanju, zato je grad Varaždin aplicirao, budući da se radi o spomeniku kulture prema Ministarstvu kulture i uspjeli smo dobiti 15.000 eura. Cjelokupna investicija obnove košta 120.000 eura, ali grad Varaždin će sada u rebalansu u 6. mjesecu izdvojiti još 105.000 eura. Napravljeni su konzervatorski elaborati i ovaj spomenik će biti za 80. godišnjicu. Sljedeće godine će biti 80 godina pobjede nad fašizmom, će biti potpuno obnovljen. Okupljena izaslanstva potom su se okupila kod spomen obilježja poginulim pripadnicima 104. brigade Hrvatske vojske kako bi obilježili 33. obljetnicu njenog osnivanja. Brigada je ustrojena 8. svibnja 1991. godine odredbom glavnog stožera Oružanih snaga Republike Hrvatske te među prvo osnovanim postrojbama pričuvnog sastava HV-a koje su sudjelovale u Domovinskom ratu. Svi naši gospodarski subjekti ili barem većina njih u Varaždinu i na području današnje Varaždinske županije prešli su maltene na ratnu proizvodnju. To je bila jedna sinergija dakle vojske, policije, civilnih i gospodarskih subjekata. Uspjeli smo se naoružati koliko toliko do Varaždinskih dana rata. Nakon Varaždinskih dana rata, naravno, pobjedili smo, osvojili smo ogromnu količinu naoružanja, tenkova, svega. Brigada je bila formacijski popunjena naoružanjem do 100% i mogli smo dati to naoružanje ostalim postrojbama Hrvatske vojske. Brigada je sudjelovala u brojnim obrambenim akcijama i operacijama od oslobađanja Varaždina i Bjelovara pa sve do Bljeska i Oluje. U Bljesku 104. brigada prva je izvršila zadaću, prva je izbila na granicu Republike Hrvatske na rijeci Savi kod Jablanca. U vojno-redarstvenoj operaciji Oluja brigada pričuvnog sastava, takva kakva je bila, dobila je zadaću koja se inače daje specijalnim i gardijskim postrojbama, to je bila napadajna operacija sa nasilnim prelaskom rijeke. I tu zadaću smo uspješno izvršili. Tijekom svih tih operacija imali smo 30 poginulih, nažalost, i preko 200 ranjenih. Oni su nam poručili, jer njihovi životi su trajno utkani u stvaranje domovine, da sloboda i mir su trajne vrijednosti i da apsolutno nikad nemaju alternativu. 104. brigada Hrvatske vojske danas se ustrojila i tako su prošle već 33 godine od njihovog osnutka, te i taj datum danas obilježavamo. Želim ovom prilikom reći da su tijekom dana Domovinskog rata u rujnu 1991. godine
Vojvodine, a naročito na istočno-slavonskom bojištu kraj Pakraca i Lipika, Varaždinci, pripadnici 104. brigade dali nemjerljivi doprinos u Domovinskom ratu, obrani i oslobođenju naše domovine. Uspomenu na slavni ratni put 104. brigade, ali i stradale kolege i suborce, danas čuvaju pripadnici udruge 104. brigade osnovane 2003. godine, koja danas broji oko 180 članova. Varaždinski župan Anđelko Stričak proglasio je prirodnu nepogodu zbog mraza za područje grada Lepoglave i općine Donja Voća. Više donosimo u bloku kratkih vijesti. Najveći društveni dom u općini Nedelišće, donedavno zapušten i zaboravljen, uskoro će ponovno zasjeti u punom sjaju. Društveni dom Macijenica, nekadašnji centar raznih društvenih događanja, dugo godina imao je važnu ulogu u životu lokalne zajednice. Kroz godine je služio za razne namjene, od školske dvorane do ambulante, no postupno je propadao. Dobre vijesti stigle su za sve one s koji su se nadali obnovi ovog značajnog objekta, jer dom Macijenic uskoro kreće u revitalizaciju. Planirana je temeljita energetska obnova koja će osigurati da dom postane ekološki održiv i energetski učinkovit. Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost donio je odluku kojom općini Nedelišće dodjeljuje gotovo pola milijuna eura bespovratnih sredstava za ovaj projekt. Ostatak potrebnih sredstava osigurat će općina. Revitalizacija doma Macijenec nije samo obnova objekta, to je i obnova zajednice, obnova sjećanja. Kad ovaj dom ponovno otvori svoja vrata, bit će to trenutak radosti i ponosa za sve one koji su bili dio njegove prošlosti, ali i za one koji će biti dio njegove budućnosti. S novim sjajem i energijom, dom Macijenec će postati novo staro mjesto okupljanja svih mještana, rekao je načelnik Nikola Novak. Varaždinski župan Anđelko Stričak proglasio je prirodnu nepogodu zbog mraza za područje grada Lepoglave i općine Donja Voća. Od 21. do 24. travnja u noćnim i jutarnjim satima mraz je nanio velike štete na poljoprivrednim kulturama i trajnim nasadima. Odluka je donesena nakon što su iz grada Lepoglave i općine Donja Voća zahtjeve za proglašenje prirodne nepogode dostavili Županijskom povjerenstvu za procjenu šteta. Prema zaprimljenim zahtjevima, štete na poljoprivrednim kulturama su od 30 do 80%. Prva procjena ukupne štete zbog mraza na području dvije jedinice lokalne samouprave iznosi 460 tisuća eura. Sukladno zakonu o ublažavanju i uklanjanju posljedica prirodnih nepogoda, oštećeni štetu trebaju u roku od 8 dana od proglašenja prirodne nepogode prijaviti općinskom povjerenstvu u pisanom obliku i na propisanom obrascu. U roku od 15 dana općinsko povjerenstvo treba izraditi prve procjene šteta, a u roku od 50 dana županijskom povjerenstvu dostaviti konačnu procijenjenu štetu. Županijsko povjerenstvo će potom u zakonskom roku prijavljene konačne procjene štete dostaviti državnom povjerenstvu i nadležnim ministarstvima. Održana je sjednica županijskog tima Koprivničko-križevačke županije za sprečavanje i borbu protiv nasilja nad ženama i nasilja u obitelji. Sjednici je prisustvovao zamjenik župana Ratimir Ljubić, koji je naglasio kako županija podržava rad tima i ostalih povjerenstva koji imaju u svom radu naglasak na borbu protiv nasilja, te brojne edukativne i preventivne akcije kojima se podiže svijest građana protiv nasilja. Voditeljica tima Maja Gregurović ispred Policijske uprave Koprivničko-križevačke predstavila je godišnji plan rada za ovu godinu, koji je baziran na tri operativna cilja. Unapređenje međuresorne suradnje i razmjena iskustava vezanih uz nasilje u obitelji, senzibilizacija javnosti za problematiku nasilja u obitelji i unapređenje kompetencije stručnjaka za rad sa žrtvama i počiniteljima nasilja u obitelji. Naglasak je stavljen na veću povezanost i suradnju institucija koje se bave prevencijom i rješavanjem slučajeva nasilja, centara za socijalnu skrb, policije i pravosuđa. Važno je senzibilizirati javnost o problemu nasilja, posebno jer statistički podaci za Koprivničko-križevačku županiju pokazuju porast prekršajnih mjera vezano uz nasilje u obitelji, dok se kod kaznenih djela bilježi blagi pad za proteklu godinu, istaknuto je na sjednici. Gregurović je istaknula i pozitivne inicijative poput postavljanja sandučića povjerenja u većem broju škola kako bi se djeci olakšalo da anonimno i bez stigmatizacije prijave bilo koji oblik nasilja.
Savez društava Naša djeca i DND Varaždin u suradnji s Centrom Rastimo zajedno, a uz potporu inicijative The Human Safety Net organiziraju festival igranja na igralištu kod dvorane Graberije u subotu 11. svibnja u 10 sati uoči Međunarodnog dana obitelji. Cilj festivala je podsjetiti roditelje na važnost zajedničke igre s djecom i potaknuti uključivanje roditelja u igru s djecom. Zajednička igra izrazito je važna za produbljivanje odnosa roditelj-dijete te skladni razvoj djeteta. Tijekom travnja i svibnja festival igranja održava se u 6 hrvatskih gradova, a volonteri će za roditelje i djecu pripremati neke dobro znane, ali pomalo zaboravljene igre. Ovo događanje namijenjeno je roditeljima i djeci predškolske i rane školske dobi. U slučaju lošeg vremena festival igranja održat će se u dvorani Graberije. U Varaždinu su danas započele 67. glazbene svečanosti Hrvatske mladeži. U dvodnevnom programu nastupit će oko 1500 mladih pjevača okupljenih u 40 zborova iz cijele Hrvatske. Glazbene svečanosti Hrvatske mladeži i ove su godine već tradicionalno okupile na jednom mjestu najbolje pjevačke zborove osnovnih i srednjih škola iz cijele Hrvatske. Ovogodišnje 67. izdanje ovog državnog natjecanja okupilo je oko 1500 sudionika u 40 zborova. Organizatori glazbenih svečanosti su Ministarstvo znanosti i obrazovanja te Agencija za odgoj i obrazovanje, a pokrovitelj Varaždinska županija. Zborsko pjevanje je zaista posebno, ono ima dušu jer se temelji na zajedništvu i suradnji. Vjerujem da svi zborovi koji su došli na područje grada Varaždina i Varaždinske županije, a nisu iz našeg područja, da će se osjećati ugodno i da će ponijeti zaista jedne lijepe uspomene. Svi dionici su praktički već pobjednici jer su si osigurali nastup na državnom natjecanju i ja im od srca želim puno uspjeha, želim da uživaju u radosti glazbe, u muzici, u jednom lijepom zajedništvu. Od 70-ak zborova koji su sudjelovali na županijskim smotrama, članovi državnog povjerenstva odabrali su njih 40 koji će nastupiti u 4 kategorije. I dok su osnovnoškolski zborovi zastupljeni u relativno velikom broju, 16 zborova nižih i 15 zborova viših razreda, nešto je manji broj srednjoškolskih zborova. Nije niti čudo, zato što glazbena umjetnost je predmet koji egzistira samo u gimnazijama i pojedinim strukovnim školama. Tako da u C kategoriji, u troglasni djevački pjevački zbor, imamo samo 3 zbora i u D kategoriji, mješoviti četvroglasni pjevački zbor, imamo 6 pjevačkih zborova, ukupno 40. To je jako velika brojka, to je jako pohvalno i moram reći da smo izuzetno zadovoljni sa rezultatom koji imamo ove godine. Glazbene svečanosti veliku pažnju posvećuju i hrvatskim skladateljima, a ovogodišnji novitet je izvođenje pjesama mladih hrvatskih skladatelja. To su nam studenti muzičke akademije Nove snage koji će obogatiti fundus glazbenog izražavanja i skladbi zborskog pjevanja. Tako da imamo i 3 skladatelja, nova mlada ove godine, što je izuzetno pohvalno. I jako nam je drago da u okviru ove manifestacije Agencija za odgoj i obrazovanje potiče i razvoj mladih skladatelja koji će upotpuniti glazbenu literaturu za pjevačke zborove osnovnih i srednjih škola. Natjecanje najboljih pjevačkih zborova tek je jedno od školskih natjecanja i smotri koje Agencija za odgoj i obrazovanje organizira svake godine. Glazba je posebna vrsta umjetnosti. Sudjelovanjem u glazbenim aktivnostima djeca razvijaju svoju motoriku, kognitivne sposobnosti i svoje vještine u različitim segmentima aktivnosti ili pjevanje, sviranje itd. I veoma je važno uključiti djecu od najranije dobi u različite glazbene aktivnosti kako bi kasnije u svom profesionalnom radu i razvoju bili sposobniji, vještiji, mentalno zreliji i kako bismo cijele generacije djece pripremili za neka nova iskustva i neke nove radne aktivnosti. Domaći natjecanja i ove godine glazbena škola u Varaždinu.
Mi se zaista ponosimo našom glazbenom školom kojom smo osnivač, planiramo i daljnja ulaganja u glazbenu školu, a oni svakodnevno zaista ulažu puno napora kako bi se posvetili djeci i mladima, kako bi zajedno stvarali glazbu. Glazba oplemenjuje naše mlade, potiče ih na osobni i društveni razvoj, stoga zaista velika hvala glazbenoj školi koja kontinuirano i predano radi sa našim mladim učenicima. Varaždinsku županiju ove godine na državnom natjecanju predstavlja 9 zborova. U A kategoriji to su pjevački zborovi 6. osnovne škole Varaždin, osnovne škole Vladimir Nazor Sveti Ilija, osnovne škole Ivana Kukuljevića Sakcinskog Ivanec, osnovne škole Šemovec, osnovne škole Petar Zrinski Jalžabet i Uršuline zvijezdice katoličke osnovne škole Svete Uršule Varaždin. A u B kategoriji zborovi osnovne škole Petrijanec, osnovne škole Novi Marof i Uršuline zvijezdice katoličke osnovne škole Svete Uršule iz Varaždina. Stigli smo do kraja današnjeg dnevnika. Hvala na pozornosti i doviđenja do sutra u isto vrijeme.